Aj snimaj, ugasim se ona kad moram ići zapaliti. Snimaj, ona mi se tam ugasi, kaže moram ići zapaliti. Ja sam htjela se popinje gušim, evo da idem. Aj bjež ovamo. Aj, kako je drugčije, kako je ovo isto. Naravno da je drugčije. To se krenuo. Čuješ da ipak ptice crkućuje. To. Evo.